ništa, znači negdje prije 9, malo prije 9 sati na centralu Županijskog suda u Splitu zaprimljen je poziv u kojem je kazano da je, da se u prostoru zgrade nalazi eksplozivna naprava. Nakon toga je evakuirana je cijela zgrada i čeka se dolazak policijskih službenika kako bi tu pregledali. Mislim da su već i došli, ali sada oni rade svoj posao. Koliko je bilo ljudi u tom trenutku službi? Pa, pretpostavljam negdje oko 250 zaposlenih plus stranke tu negdje. Znači postupci koji su se obavljali, sve to sad? Sve je obođeno, jer svi su morali napustiti zgradu. Znači kako okrivljenici, tako svjedoci, sve koji je bio nazvačan u zgradu morao je to napustiti. Ovo nije prvi put da je zaprimili dojavu? Da, koliko ja znam, na Županijskom sudu u Splitu je prvi put. Do sad nije bilo. Sjećam se, jedan koji je bilo prije 10 godina na Općinskom sudu, ali na Županijskom do sada nije. A recite mi šta je taj koji je nazvao rekao, jel imate tu informaciju? Nemam, samo koliko su rekli da je rekao da je u zgradi postavljena eksplozivna naprava i detalja vam stvarno ne znam. Je li se vladala panika? Mislim da nije, ali ovisi kako ko, možda je neko se više boji, neko manje, ali uglavnom u roku 5 minuta, najviše 10, svi su napustili zgradu. Dobro, svi se vratilo nadaju da je riječ o lažnoj dojavi. Nadamo se da je to samo bilo nečiji hir ili ne znam što. Ali svejedno treba postupiti po protokolu? Je, i moramo sad pričekati da policija pregleda cijelu zgradu i nakon što bude sigurna, dobit ćemo poziv da se vrati. Možda je neko htio otkazati ročište? Postoji ta mogućnost, ali to ne možemo tvrditi sa sigurnošću.